ključ ureda. Ključ ureda, a rad isto, isto tako se predaje. Poruka je i mom nasljedniku, gospodinu Blaženku Bobanu, koji se u 11 godina kao gradonačelnik Solina dokazao i napravio zaista izuzetne stvari za cijeli grad Solina, a time i za Splitsko-dalmatinsku županiju, za cijelu domovinu, da nastavi evo, na ovim tvrdim temeljima na kojima je Splitsko-dalmatinska županija kao institucija koja je i financijski i najšire poslovno i kadrovski stabilna. Naravno, dodati ću svoj osobni pečat, a to je mladi demografska obnova, jer još jednom ću reći da poput domino efekta rješavajući problem mladih i demografske obnove rješavaju se i niz drugih problema i infrastrukturnih i gospodarskih, pa ako hoćete i socijalnih problema. Dakle, uz taj dodatni pečat uistinu mislim da će Splitsko-dalmatinska županija postati, kao što sada jeste kvalitetno, vrlo kvalitetno, ali će postati broj jedan županija u razvoju što se tiče cijele Lijepe naše. Sisački partizanski odred bio je prva antihitlerovska postrojba koja je nastala u tadašnjoj okupiranoj Jugoslaviji, a 22. lipnja zauvijek je ostao dan koji je promijenio hrvatsku povijest, jer toga dana Hrvatska je ustala protiv fašista i nacista, kao i njihovih lokalnih saveznika. Iz tog odreda izrasla je vojska koja je oslobodila hrvatske krajeve od okupatorskih i kvislinških režima u Drugom svjetskom ratu. Povodom ovog dana, koji je obilježio slavnu hrvatsku povijest, čestitku je građanima uputio i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Danas slavimo dan antifašističke borbe. Ja svim stanovnicima Splitsko-dalmatinske županije čestitam taj dan i podsjetit ću, zaista je to bila plemeniti cilj 40. godina u borbi od tadašnjeg fašizma. Nažalost, ovaj hrvatski narod je proživio fašizam i 90. godina, proživio ovaj fašizam nažalost i 90. godina i vrlo dobro znamo što znači obrana od okupatora, obrana od, odnosno zaštita digniteta svoje domovine, svog naroda i u tom segmentu još jednom od srca čestitam dan antifašističke borbe svim stanovnicima Splitsko-dalmatinske županije. I sami državni vrh čestitao je građanima dan antifašističke borbe. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković čestitao je u ime vlade i svoje osobno ime, naglasivši kako je pobjeda nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu značajno odredila budućnost suvremene Europe, a čestitku povodom dana antifašističke borbe uputio je i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković. Ironično, istoga dana Hitlerova Njemačka pokrenula je veliku ofenzivu protiv svojih saveznika Sovjetskog saveza, čime je taj dan ubilježen i u svjetsku povijest. No, ono što je za Hrvatsku važno je to da su 22. lipnja u vihoru Drugog svjetskog rata prvi u Europi prvoborci kociska ustali protiv okupatorske i kvisliške vlasti. Svojom borbom i žrtvom udarili su temelje antifašističke i moderne Hrvatske, koja će se konačno osamostaliti točno pola stoljeća kasnije. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban održao je svoj prvi radni sastanak s veleposlanicom Izraela Zinom Kalaj-Kleitman. Razgovarali su o različitim temama i oblicima suradnje Splitsko-dalmatinske županije i države Izrael. Dvije teme smo se dotakli danas koje su jako bitne, a još uvijek svježe i aktuelne. Prva tema, centar izvrsnosti. Vama je poznato da je Izraelska država prednjači u svijetu što se tiče centara izvrsnosti. Veleposlanica nas je obavijestila kako su naši rektori sa sveučilišta bili na za 3 mjeseca u Izraelu, ali pročelnik naš je obavijestio također da smo mi uveli centar izvrsnosti što se tiče matematike i što od jeseni krećemo sa centrom izvrsnosti robotike i informatike. Veleposlanica Izraela Zina Kalaj-Kleitman zahvalila se županu Bobanu što je iskazao otvorenu želju za nastavkom suradnje, ističući da svakako želi unaprijediti suradnju Izraela, grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije, koja je tako bogata povješću i kulturnim sadržajima.
Jako mi je drago što sam prva veleposlanica koja je došla ovdje u Splitsko-dalmatinsku županiju i grad Split nakon lokalnih izbora. Grad Split i Splitsko-dalmatinska županija su vrlo važni. Imaju velik značaj ne samo u Hrvatskoj, već praktički i za susjedne zemlje. I zbog toga želim i osobno doprinijeti tome kako bi se već odlični odnosi koji postoje između Hrvatske i države Izrael još dodatno unaprijedili, a pogotovo na praktičnim razinama. O projektu iz područja poljoprivrede sustavu navodnjavanja triju polja, Vrgoračkog, Sinjskog i Imotsko-bekijskog polja, razgovarao je župan Boban sa izraelskom veleposlanicom i kazao kako planiraju zajedno sa Hrvatskom gospodarskom komorom organizirati simpozij ili stručno savjetovanje na koje bi pozvali eminentne stručnjake iz Izraela. Meni je jako drago i zadovoljstvo mi izražavam što je štovana veleposlanica izrazila izuzetnu želju za kvalitetnom suradnjom na tom dijelu, ali mi još moramo niz koraka učiniti kako bi stručnjaci iz Izraela nama pomogli u realizaciji ovih projekata. Prije svega u edukativnom smislu, a zatim i samom projektnom smislu. U suradnji na dva spomenuta područja, poljoprivredi i obrazovanju, oduševljena iskustvom održavanja prošlog tjedna izraelskog filma u Splitu, izraelska veleposlanica je iskazala spremnost i volju za daljnje jačanje suradnje u budućnosti. Naglasila je kako se Izrael silom prilika razvio svjetskog lidera u rješenjima za navodnjavanje. We really can promote. Mi stvarno možemo promicati takvu vrstu suradnje. Izraelska veleposlanica sastala se i razgovarala sa splitskim gradonačelnikom Androm Krstulovićem Oparom o mnogim temama od obrazovanja, kulture, visokih tehnologija te međudržavne suradnje i mogućih izraelskih investicija. Potom su zajedno posjetili židovsku općinu i splitsku sinagogu, nakon čega je splitski gradonačelnik posebno istaknuo jednu temu razgovora. To je dostojno komemoriranje, dakle sjećanje datuma kojega smo obilježili 12. lipnja, kada smo obilježili 75. godišnjicu jednog mučnog događaja koji je obilježio i našu povijest, koji definitivno mora biti sačuvan u memoriji Splita, jer je na taj dan divljački uništena sinagoga, maltretirani vjernici, pretučen rabin, i taj događaj iz memorije Splićana iščezao. Moja odlučnost zajedno sa pripadnicama židovske općine i dragim prijateljima taj datum zadržati u memoriji grada Splita. Opara Krstulović naglasio je kako su izvijestili izraelsku veleposlanicu da će uskoro formirati povjerenstvo, sastavljeno od članova židovske općine, gradskog poglavarstva, arhitekata, konzervatora i povjesničara, kako bi našli najbolji način za trajno obilježavanje memorije na taj događaj. Hvala vam na velikom interesu mog dolaska i naravno hvala splitskom gradonačelniku na svemu što je rekao za komemoraciju, što je vrlo važno pogotovo za mene kao predstavnicu Izraela. Poznajem Andru već od prije i stvarno sam došla ovdje kako bih mu čestitala i zaželjela uspjeh u vođenju grada, jer ovo je veliki grad koji zaslužuje pravo vodstvo i grad kojim nije lako upravljati. Izraelska veleposlanica iz razgovora sa splitskim gradonačelnikom posebno istaknula obrazovanje i kazala kako je važna trajna edukacija o tužnim i nesretnim događajima iz povijesti, kako se oni ne bi zaboravili.